Dobro vam večer u Otvorenom. Konačno je objavljeno 11. saziv Sabora biraju hrvatski građani ovoga proljeća. Iako se još ne zna točno kad, najčešće spominjani datum je 12. svibnja. Što će stranke ponuditi biračima? Kakva vlada treba Hrvatskoj? Koliko je HDZ siguran u još jednu pobjedu? Što su aduti, oporbene ljevice i desnice? O tim pitanjima večeras s nama razgovaraju saborski zastupnici, gospodin Josip Borić, HDZ. Dobro večer. Gospodin Siniša Hajdaš Dončić, SDP. Dobro večer. Gospodin Dario Hrebak, HSLS. Dobro večer. Gospodin Mario Radić, Domovinski pokret. Dobro večer. Gospodo, dobro večer i dobrodošli. Krećemo u taj uzbudljivi dio godine prema parlamentarnim izborima. Gospodine Boriću, jučer objavljena odluka. Ljevica odmah odgovara danas širokom koalicijom. Je li utrka postala danas dodatno neizvjesna? Jučer su stranačka tijela Hrvatske demokratske zajednice donijela nekoliko odluka. Mislim, evo, ponovit ću, iako je to već više manje poznato, znači prvo da će se parlamentarne izbori održati prije europskih, da će ovaj aktualni 10. saziv Hrvatskog sabora zasjedati najkasnije do 22.3. Znači da imamo još nekoliko tjedana zasjedanja, mogućih tjedana zasjedanja. Treće, da ćemo 17.3. održati veliki izvještajni sabor u Zagrebu. I na taj način smo prekinuli sve nekakve naklapanja oko toga kada će se izbori održati. S obzirom da je to dosta bilo prisutno u medijskom prostoru, mislim da su danas svi prvaci oporbe, ajmo to tako nazvati, malo i nervozno reagirali jer su očito ostali malo iznenađeni. HDZ je ušao u svoj izborni mod, imenovali smo sva tijela potrebna da možemo ući u izborni proces i paralelno mi već neko vrijeme obilježavamo i godišnjice 34 godine, znači Hrvatske demokratske zajednice. Mislim da evo, kroz ovih nekoliko odluka, kroz ovo što smo danas komunicirali s javnošću, da je svima jasno da je Hrvatska demokratska zajednica itekako spremna na ove izbore, da iza nas stoje kroz dvije vlade Andreja Plenkovića velika postignuća i rezultati, da je to naš forte s kojim ćemo se obraćati građanima u ovoj kampanji koja će biti ispred nas i da ćemo ponuditi program za budućnost. Što Republike kažete Hrvatske? Na ovu rukavicu izazova koja je danas bacila je Ujedinjena ljevica? Pa ne bi previše mi to komentirali. Nešto što smo već vidjeli nekoliko puta. Osobno mislim da ponavljati iste postupke i očekivati drugačiji rezultat nije moguće. Mi smo već vidjeli sa SDP-om, znači 2016. 2020. slične situacije. Zadnji put je to bilo nekih 25 razlike u mandatima. Iako je tada po meni restart koalicija bila nešto jača, barem u anketama. Nekada SDP barem u anketama bio vodeća stranka. Danas nisu ni to. Tako da ovo što su oni danas okupili u aktualnom sazivu 9 stranaka ima 10 zastupnika. Tako da očito su odlučili odustati od nekih svojih ljudi i nekih svojih mogućnosti kao stranka i to je njihov izbor. Mi se s njima nećemo previše baviti. Mi ćemo se baviti znači s onime što je naš zadatak, to je obratiti se hrvatskim građanima i tražiti još jedan put njihovu obnovu povjerenja kojeg smo već jedan put imali. Gospodin Hajdaš Dončić, koalicija za bolju Hrvatsku, tako ste to danas predstavili, da će 10 stranaka ljevica, lijevo-liberalne. Što ste danas dogovorili na Iblerovu trgu? Na čemu temeljite optimizam? Optimizam temeljimo na pozitivnim trendovima, optimizam temeljimo na shvaćanju ljudi da njim je zapravo dosta koruptivnog načina upravljanja Hrvatskom i zapravo naša koalicija je za bolje, znači za nešto što je bolje sutra, za priuštivo stanovanje, za veće mirovine, za drugačiju raspodjelu, reći ću, poreza na dobit, za veću uključenost i participaciju cjelokupne zajednice u procesima odlučivanja ili skraćeno za jednostavno drugačiji model upravljanja Hrvatskom. Dakle, mi vjerujemo da ćemo sa strankama s kojima smo danas počeli razgovore, dakle stranke ljevice i lijevog centra, uspjeti složiti dobru koaliciju i da ćemo zapravo biti vodeći blok u Hrvatskoj i da ćemo pobijediti na izborima. HDZ, čini mi se, nije se previše onako uzrujao na ovu jesu? Pa nisam se niti ja uzrujao na HDZ što su sad sazvali izbore. Dakle, oni se obraćaju, reći ću, svojom biračkom tijelu, mi se obraćamo svojim biračkom tijelu, ali se, nama je ključ u principu da pokušamo doći do onog većeg dijela hrvatskog društva koje ostaje doma i koji ne izlazi na izbore. Znači, ovo je način gdje mi nuđamo alternativu i gdje im zapravo nuđamo mogućnost da s nama Hrvatska može puno bolje nego što je mogla s HDZ-om. Gospodin Hrebak, 9 godina ste koalicijski partner HDZ-u. Hoće li tako biti i dalje?
Pa, primjerice, FDP u Njemačkoj je bio 30 godina sa CDU-om, tako da... Je li to odgovor onda da? Molim? Je li to onda znači pa da? Pa ne, mi ćemo sad započeti razgovore s našim koalicijskim partnerima od sljedećeg tjedna. Dakle, postoji dobra volja za razgovorom s obje strane. Premijer je izrazio želju da nastavimo zajedno. Mi osobno u HSLS-u smatramo da je vladajuća većina sastavljena od demokršćana, liberala i manjina dobro za Hrvatsku. S druge strane, ono što nas zanima, zanimaju nas i određene liberalne politike koje će se, nadam se, ponovno realizirati u Hrvatskoj. Nas zanima isporuka, zanima nas ono što smo obećali biračima da isporučimo. Evo, mogu vas podsjetiti da ove zadnje 4 godine mandata, konkretnih 5 politika je HSLS dogovorio sa partnerima. Što biste rekli, koliko posto o političkih obećanja i predizbornih se ispune? Dakle, evo ja ću vam sad konkretno reći 5 koje su se ispunile. Danas je Hrvatska transparentnija zemlja. Transparentnost, odnosno doprinos HSLS-a borbi protiv korupcije je da smo kroz zakon omogućili da svi gradonačelnici, načelnici, župani moraju pokazati kako se troši novac poreznih obveznika. Reformirana je konačno nakon 30 godina Hrvatska gospodarska komora. Dakle, to svi zaboravljamo. Međutim, danas 97% članova Hrvatske gospodarske komore mogu odlučiti hoće li ili neće plaćati članarinu. S treće strane, ukinuli smo prirez. Sjetite se, iz oporbenih redova su govorili da će to biti apokalipsa. Danas se gradovi kupaju u novcu. S četvrte strane, ono što je meni osobno najbitnije u ovom periodu što smo postavili ove 4 godine, da je danas Hrvatska manje zadužena zemlja. Dakle, imamo odličan kreditni rejting. I peta stvar, ukinuli su parafiskalni nameti. To je nešto što se HSLS zalaže zadnjih 20 godina. Tako da mi sad trebamo tražiti nišu što mi to kao HSLS želimo da se izrealizira u sljedeće 4 godine. Reći ću vam samo 2 stvari, primjerice konkretne. Mi ćemo tražiti da se podigne prag u kojem poduzetnici i obrtnici ne moraju ući u sustav PDV-a sa 300.000 kuna na 50.000 eura. Mislimo da je to doprinos isto tako daljnjem razvoju gospodarstva. S druge strane, svi želimo, dakle i naši partneri, ali i mi kao HSLS, da se Hrvatska razvija u smjeru dostatne energetske potrebe. Dakle, mi smo sad u ovom smislu napravili ogromne napore i što se tiče LNG-a i što se tiče nekih stvari. Međutim, danas niko ne priča primjerice o geotermalnoj energiji, dok recimo mi u Bjelovaru smo evo prošli tjedan pronašli vruću vodu. Smatramo da se cijela kontinentalna Hrvatska može grijati na vruću Hvala vodu. Za sada. To su neke stvari koje ćemo inzistirati da se realiziraju u razgovoru s našim partnerima. Gospodine Radiću, premijer Andrej Plenković je gostovao večeras u Dnevniku Hrvatske televizije na spomen Domovinskog pokreta, rekao je: "Ma kakav Domovinski pokret, oni su doveli Milanovića na Pantovčak." Dobro, to su papagajska ponavljanja, jedna te ista. To su, recimo, to što on priča da je glas za DP, glas za ljevicu, da doveli smo Milanovića. Mene, ja ne mogu vjerovati da neko može ponavljati teze koje još Ivo Sanader ponovio prvi put 2008. rekao. I sad prođe 15 godina, onda isto tu tezu se ponavlja na način koji je providan potpuno. Mislim, to nema. Ali evo, meni je recimo drago da su izbori ovi sada malo prije. Ali evo, konačno je Plenković u nešto Hrvatsko ispred Evropsko. Uvijek je prvo Evropsko, pa onda Hrvatsko. Što se tiče, kaže gospodin Borić, da će se vratiti građanima, pa gdje ste bili do sad? Mislim, ja ne razumijem kakva je to rečenica, vratit ćemo se građanima. Ste bili, mislim, mi smo sve vrijeme sa građanima, mi znamo što građani misle. Mi ćemo sve vrijeme i ostati tim istim građanima u kontaktu sa njima i bit ćemo uvijek glas njihov kakav treba biti. Što se tiče zaduženosti, zaduženost se nije smanjila, gospodin Hrebak. Zaduženost je ista. Ista je zaduženost, malo je veća. Vi govorite u prosjeku na postotak BDP-a, znam što pričam. A što se tiče ovoga 50.000 eura za obrtnike i za početni oslobođenje od PDV-a, mi ćemo dići to na 60.000 eura. Pa tako je, pa mi to imamo u programu. Pa dobro. Dao Bog. Pa gledajte, dao Bog. Pa vi imate, vi tako papagajski ponovite sve što trebate ponoviti, onda ako neko hoće nešto reći, onda vi mislite dao Bog. Ja vas podržavam. Mislim, to je... Pa zašto? Ja ne vidim tu razlog. Ako gledamo, ajmo ovako gledati. Ako je 300.000 kuna i gledamo koliko je bila inflacija, jel tako? I koliko je podignuti računi. 30% plus 300.000 kuna je koliko? Ja se slažem s vama, samo je pitanje kad će neko reći da će dignuti za 70.000 eura. Pa ne, pa dobro. Eura, ali okej, okay, izborna smo kampanja. Ja vam kažem da to je čista matematika koliko je čista inflacija porasla u tom trenutku. Slažemo se, ja vas tu podržavam. Eto, hvala, evo vidite, ima ljudi koji nas podržavaju. Ali samo čekam kad će neko reći da će dignuti. Je li to neka koalicija onda na Samo čekam kad će neko reći da ćemo dignuti. Biste li mogli surađivati? Svi koji će podržavati naše programe i naše ideje, svi su dobro došli. Mi nemamo više protiv. Malo ste osamljeni, ostali nekako na desnici. Gospodine Radiću, na desnici, evo vidimo smo, ljevica je danas se ipak okupila. Na desnici sami ste dobili ste odbijenicu od Mosta. Nismo mi dobili odbijenicu. Mi znamo što naš narod želi.
naš narod želi zajedništvo, želi napraviti jednu koaliciju. Mi znamo šta to znači u tom svemu. Gospodin Mosta, oni olako odbacio 10 mandata koje bi mi imali zajedno više. Njima je to, oni to bacaju iz vodu, nama je to, mislim da je to bitno. I da je neka, ako se već predstavljaju kao što se predstavlja, su isto koji mi, suverenisti, konzervativni i provode iste politike, onda bi bilo vrlo bitno da zemlja da krene u tom smjeru. A ako nije bitno, to je njihov odgovor i to je to. Idemo malo razgovarati o konkretnim projektima. Gospodine Boriću, rekao je također da je večeras premijer u Dnevniku Hrvatske televizije da je demografska revitalizacija jedan od prioriteta vašega programa. Kako mislite mladim ljudima i obiteljima riješiti goruće stambeno pitanje? Prije bih samo ispravio kolegu Radića. Ja nisam rekao da ćemo se mi vratiti građanima, nego da ćemo se obraćati građanima umjesto onoga što rade oporbene stranke, a to je da se oni jedni drugima isključivo nude i formiraju različite koalicije na lijevom i desnom krajnjem. Jel se vama netko nudi? Mi imamo svoje stabilne koalicijske partnere i mislim da smo pokazali kroz dva mandata da na 76-77 mandata možemo normalno funkcionirati i održati stabilnost politika i održati stabilnost društva i sigurnost prije svega. I mislim da je to svima jasno i vidljivo. Tako da mi znamo što govorimo, znamo kome se obraćamo i mislimo, još jedan put ću ponoviti, tražimo još jedan put obnovu povjerenja građana u nas. Već su nam jedan put to napravili 2020. godine, nakon što smo pobjedili 2016. Ja mislim da će to napraviti sada i 2024. godine. Mladi što se tiče politika, rekli smo za budućnost Hrvatske 4 stupa, znači prvi je svakako demografska revitalizacija, druga je dekarbonizacija ili obnovljivi izvori energije, treća je priča oko digitalizacije i četvrta obrazovanje. Mislim da ćemo oko ta 4 stupa formirati plus sve ostale politike sektorski i izaći ćemo sa našim predizbornim programom koji će biti sigurno vrlo konkretan, koji je u dva navrata postao i vladin program koji se onda realizirao u 4 godine. Mislim, ako nečemu možemo govoriti, to su sigurno postignuća. Danas smo raspravljali zakon koji treba riješiti pitanje zaštićenih najmoprimaca i vlasnika stanova u kojem se nalaze zaštićeni najmoprimci. I mislim da je to jedan doprinos za, ajmo reći, negdje do 2000, ajmo reći, obitelji ili građana koji imaju taj problem koji se vuče recimo 30 godina, ajmo reći, neki kažu i puno duže, koji želimo, evo, konačno kroz 5 programskih mjera riješiti. Što se tiče mladih, mislim da je danas potpredsjednik vlade također najavio da ćemo izaći s programom koji će akceptirati situaciju koju trenutno imamo u Republici Hrvatskoj, a to je da imamo negdje gotovo 400.000 stanova koji se na neki način ne koriste, a to se dokazuje... Porezna nekretnina? Ne, nego kroz određene modele kojima ćemo ići prema vlasnicima i poticajima kojima bi se ti stanovi mogli staviti onda u promet. Ali dozvolite nam da i mi kroz neko vrijeme koje će biti sada ispred nas taj program dovršimo, složimo i da onda krenemo prema građanima sa onime što ćemo onako kako obećano sigurno realizirati. Ne kao što to kaže gospodin Dončić da su oni neka naša alternativa, jer vidjeli smo što oni mogu i znaju u 4 godine, evo, kolege Hajdaša, mogu samo nabrojiti njegov najveći projekt, da građani nikad to ne zaborave, da je on bio taj koji je htio prodati hrvatske autoceste. Za razliku od njega, mi autoceste gradimo. Gospodin Hajdaš Dončić, što je kažete na to? Evo. Dva prsta gore za Borića. Ali baš ima sad zagrijal malo. Šta da kažem, na Borića ili na što? Htio sam vas pitati, zapravo vaša kolegica iz SDP-a, gospođa Sanja Radolović, je kazala jučer da kako pobjedite na izborima, da će prosječna mirovina iznositi 750 eura. Kako to mislite postići? Vrlo jednostavno. Zato jer je to manji dio brutodruštvenog proizvoda Hrvatske. Dakle, to nije neko preveliko opterećenje za hrvatski sustav. Generalno, mi to planiramo postići u 4 godine, tako da prvo promijenimo formulu. Dakle, to je prvo koja sad uključuje omjer između inflacije i BDP-a, dakle, u povoljniji dio koji se tiče za umirovljenike. Znači, time bi došlo automatski do nivelacije mirovina. A onda kroz trajni dodatak zapravo postepeno doći do tog iznosa. Dakle, to je samo jedna od naših politika. Ono što sam rekao na početku, ključno je priuštivo stanovanje. Dakle, kroz model stanova na najam, osobito za mlađe osobe, gdje zapravo HDZ ima 8 godina vremena da kreira taj model. Dakle, oni su se sjetili kreirati model, evo, danas, a sutra počinje predizborna kampanja. Mi smo sve politike kontinuirano predstavljali u zadnjih 4 godine. Dakle, ne samo, da tako kažemo,
politiku stanovanja, ne samo mirovinsku politiku, ne samo zdravstvenu politiku. Tu je regionalna politika, znači gdje ozbiljno razmišljamo o drugačijem teritorijalnom ustroju Hrvatske, dakle naravno koje je sukladan Ustavu. Dakle, zašto? Zato jer smatramo da bi država bila efikasnija. Znači, rekli smo da postoji mogućnost spajanja općina, isto tako i spajanja županija. Dakle, ti su procesi koji se moraju u Hrvatskoj pokrenuti, jer nam nije isto razdoblje od prije 30 godina i danas. Dakle, stvari se mijenjuju. Evo, kolege iz HDZ-a su naučile ključnu riječ, što im bivši predsjednik nije znao izgovoriti, digitalizacija. Pa onda ako digitalizirate nešto, nam se smanjuje neki drugi, da tako kažemo, atributi koji su vam u tom trenutku bili potrebni. O spajanju općina, spajanju županija, smanjivanju zapravo generalno jedinica lokalne samouprave, gospodine Hrebak, toliko se dugo već razgovara, bilo je to u razno raznim programima, pa se apsolutno ništa o tome nije realiziralo. Mi dalje imamo tih 500 i nešto jedinica lokalne samouprave, pa je li to nešto što se može riješiti, hoće li se ići u tom smjeru? Gledajte, teško će se to upravo u ovom izbornom procesu i u kampanji možemo i pohvalno da razgovaramo o tome, ali da će se to baš riješiti i da će se sad to neko obećati, jako teško, pogotovo evo recimo vidite lijeva koalicija, mene tu najviše zanima upravo program. Kako će se taj program realizirati kad vi imate u toj lijevoj koaliciji koja je danas nastala, imate od krajnje ljevice pa do, ajmo reći, naših kolega liberala koji imaju sasvim drugačije poglede od primjerice krajnje ljevice. Znači, prvo u fokusu po nama liberalima mora biti gospodarstvo. I to je meni drago da smo mi stavili gospodarstvo u fokus. Sjetimo se COVID-a, sjetimo se svih ovih kriza, sjetimo se inflatornih učinaka. Dakle, mi, naše gospodarstvo, ja bih se usudio reći da nikad nije bilo jače nego što je danas. I to je ono što je meni bilo nekako rekao bih, svjetliji dio ove naše vladajuće većine iz mog kuta, liberalnog kuta. To je konkretan projekt za koji ćete se zalagati sada. To je konkretno bilo snižavanje poreza. Mi moramo učiniti sve da naše gospodarstvo bude konkurentnije. To može biti samo ukoliko se, evo, tu se slažem s kolegom Radićem i on je poduzetnik i zato je dobro i pohvalno da se on i ja natječemo što će biti taj prag ulaska u PDV. Dakle, da on bude što je moguće veći, a da porezi budu što je moguće manji. Dakle, to je ono što moramo napraviti, jer mi svi govorimo i sigurno ćemo se svi u ovom studiju složiti da naši umirovljenici, bez obzira što je ogroman napredak napravljen, još uvijek imamo umirovljenike koji primaju 300 ili 400 eura mirovina, što je jako malo. Međutim, vi morate prvo osnažiti gospodarstvo da bi gospodarstvo moglo, dakle, putem državnog proračuna pomoći upravo umirovljenicima i najugroženijim skupinama. Mi jesmo liberali, ali smo socijalliberali. Dakle, prvo gospodarstvo, a onda putem tog gospodarstva možemo pomoći i ugroženim skupinama. Ono na čemu ćemo mi inzistirati, drago mi da to kolega Borić već sad spomenuo, je upravo ovaj segment što se tiče i obnovljivih izvora energije, što se tiče digitalizacije. Otvarali ste to već pitanje nuklearke Krško i razgovora sa Slovencima, podržavate širenje nuklearke Krško? Dakle, mi kao vladajuća većina, mi smo tu jasni po stavu i to je ono što će tek slijediti i najgori dio će biti, ja bih to volio da se u kampanji isto tako jasno zna i da se jasno kaže hrvatskim građanima. Dakle, mi smo apsolutno za suradnju sa Slovencima po pitanju održivog, rekao bih, gospodarenja upravo tom nuklearnom elektranom. Jer jednostavno mi sad vidimo koliko nam energije fali i koliko Hrvatska mora učiniti i sa obnovljivim izvorima, ali i sa konvencionalnim postojećim izvorima da postanemo energetski samodostatni. Jer danas biti energetski samodostatan, to je tek prava riječ za hrvatsku suverenost. Tako da se ja nadam da će, ja vjerujem da će lijeva koalicija imati tu velikih problema. Znate, od krajnje ljevice pa do, rekao bih, liberala koji su vrlo slični HSLS-u, treba će to sve pomiriti. To će biti jako teško napraviti. Pitaćemo to malo kasnije, gospodine Radiću. Dakle, konkretni projekti, molim vas, na koji način mislite prosječan građanin Hrvatske i dalje nije baš pretjerano zadovoljan svojim standardom, umirovljenici još male, manje konkretno, kako biste vi to promijenili i popravili? Pa mi ćemo imati svoj program koji ćemo predstaviti vrlo brzo, u roku 10 dana, gdje ćemo puno mjera napraviti. Niti jedna stranka nema gotov program. Imate gotove programe? Imate. Mi imamo dijelove programa gotove, ali ćemo program, ja nisam vidio niko izašao s programa ovdje. Što se pričate? Mislim, to ne mogu vjerati čemu se to razgovara. Kada ste izašli s programom vi sad, prije zadnjih 15 dana, 20? Pa imamo i mi stari program, govorimo o novom programu. Stari program, pa HSLS je neki dan imao pres konferenciju gdje smo to ovo... Nemojte, gospodin Borića vas prijaviti, Plenkoviću, pa imat ćete problema onda. Nemojte vi u koaliciji imati drugi program od nositelja vaše koalicije. Pa transparentnost nije bila program HDZ-a. Dobro, ajte, gospodin Hreba, kaj mogu ja sad malo. Pa ne, vi ste mene prozvali, pa imam onda pravo odgovoriti, ali da pače, izvolite. Ja recimo, evo, šta meni, opet moram neke stvari. 400 000 praznih stanova će se sad dati mladim ljudima. Je li neko slušao ovdje šta se priča?
400.000 praznih stanova će zapravo. Gdje su bili ti 400.000 stanova? Šta su bili? Čuvali smo ih negdje. Ne da imamo neku nekim džunglama, ja ne kužim gdje, čemu mi pričamo? 400.000 praznih stanova. Ja ne, ovo će to biti kampanja gdje će biti ko više bubne cifru, taj će biti bolji. Covid, uspjesi u Covidu. Koliko su bacili cjepiva? Koliko je pobacano cjepiva? Koliko je Hrvatska bila? Koliko je... Ja vam, za razliku od vas, vjerojatno još uvijek vjerujem u cjepivo. Gledajte, ja u cjepivo vjerujem, ali ne vjerujem u to. Ako vi kao liberal, kad se dopustili da se pravi diferencijacijama, oni koji su cijepljeni, necijepljeni, da budu necijepljeni ljudi drugog reda, to vam ne služi na čast. To nije liberalna politika, znate. A socijalni liberal... Liberali vam još uvijek vjeruju socijalni, u znanost. Socijalni, ja vjerujem u znanost, ja sam inženjer, ja sam poduzetnik, ja radim puno stvari koje za ovim stolom malo kod vas radi. I zapošljavam jako puno ljudi i dobro znam šta je matematika i fizika, i elektehnika i znanost sa bilo koja. Tako da, to su meni recimo priče, to će očito biti, ja ne znam kako bi to nazvao, to će biti ono kako je smijehotresna olimpijada bila nekad se zvala ta. To su meni ideje koje su, ja ne mogu vjerati, to uopće neko može izgovoriti. A što se tiče ovih svih stvari... Ne, ne, tri natuknice za vaš program. Pokušat ćemo se... Znači, naš program će biti vrlo jasan. Mi ćemo pokušati mirovine podići, da ćemo isto tako, znači, jedan dio osobnog odbitka koji ćemo pokušati dići na 432 eura. Evo, tu smo baš precizni to do kraja. Jer mislimo da je to nekakva donja granica gdje se može na taj način puno podići i mirovina i plaća i bilo čega. Imat ćemo taj dio koji ćemo... gledajte, danas ćemo mi svi ovdje se takmičiti u tome ko će više dati, ko će kako na koji dati. Niko ne priča o tome kako će se zaraditi. Kako će se zaraditi? Pa kako će se zaraditi? A zaradit će se tako da moramo početi raditi. Hrvatska živi od tri stvari. Ono je kao čemu živi Hrvatska. Hrvatska živi od položene rente, to vam je turizam, to nam je Bog dao i naši preci to odbranili, to o tom niko ne razmišlja. Živi od doznaka iz inozemstva, to su ova djeca koje smo otjerali. I živi od nas poduzetnika ovdje koji još uvijek izvozimo, neke stvari radimo. To su stvari na kojima ovdje počiva sve skupa. Ne živi, recimo mi imamo u javnoj upravi 242.000... Evo, kako promijeniti tu strukturu hrvatskog BDP-a? Osobna potrošnja i novac iz europskih fondova. Kako ćemo to promijeniti? Gledajte, europski fondovi, to vam je jedan stup koji je kratkotrajan. To je isto jedan stup na čemu mi živimo, ali to je jedan kratkotrajan. To će sad biti sve manje i manje. I to će nestati. Mi ako se naviknemo na to, da mi živimo od europskih fondova i bacamo, mene srce boli kad vidim gdje mi bacamo te novce. To su projekti koji ne donose radna mjesta. Mislim, ja gledam od tih pruga, željezničkih stanica, šina, a već kad smo kod obećanja predizbornih, evo ja ću vas podsjetiti da je premijer 2018. obećao jedan nacionalni stadion, pa 2022. obećao 5 nacionalnih stadiona. Koliko ja vidim, a vidim, ima jedan stadion u Osijeku, ali to nije izgradio premijer, nego mađarski investitori. Hvala vam, gospodine Radiću. Gospodine Boriću, što ćemo kada završi priča sa nacionalnom planom oporavka i otpornosti? Što onda? Pa vjerojatno ćemo i dalje imati višegodišnje financijske okvire koje su norma funkcioniranja same Europske unije, ali htio bi se vratiti na ovo što smo malo čuli ovdje kod kolege iz SDP-a. Ne, kod kolege iz SDP-a da su oni prezentirali u 4 godine nekakve politike kroz nekakve segmente. Što ja pratim, ništa. Znači, sve njihove politike stale su na onaj skup u subotu koji se održao, na urlike i na nekakvo znakovlje za koje smo mislili da će više neće pojavljivati, ali eto, mislim da je to valjda bio neki faktor okupljanja cijele te ljevice koja je u jednom trenutku postala dosta i radikalna. Ali dobro, mislim da će građani imati priliku zaista izabrati na ovim izborima sve ono što misle da im odgovara za budućnost. Mi govorimo ono što je stvarnost, a to su rezultati koji su vidljivi i koje se može izmjeriti. Mislim da su brojke vrlo poznate. Ne znam da sad ponavljam sve ono što smo već čuli o prosječnoj plaći, o medijalnoj mirovini. Danas smo, znači, govorili o tome da u Hrvatskoj postoji jedan veliki broj stanova, a kroz potrošnju električne energije vidi se da nisu u nikakvoj funkciji. Znači, ako nemate ništa potrošeno, vidljivo je da se tom stanu očito ne živi. Ali sad ne bih o tome, zato što je to, danas o tome nešto govorio potpredsjednik vlade, gospodin Bačić, i to je jedan dio naših promišljanja što sutra raditi po pitanju stanova za mlade obitelji, za sve nas koji živimo u ovoj državi. 5 minuta do kraja emisije, završite rečenicu. Imamo, kažem, još uvijek prostora da napredujemo u svim segmentima. I mislim da kad govorimo o infrastrukturi i tako dalje, ako govorimo o stadionu i nedavno smo potpisali, evo konačno riješili imovinske pravne odnose da možemo izgraditi stadion u Maksimiru,
Imamo stranke kao što je Domovinski pokret koji sve znaju. I teško je s njima razgovarati jer se ne mogu uklopiti sa time ni u jednu stranku ili ni u jednu koaliciju. Jednostavno, rekao sam više puta u Saboru da postoje zbog toga, kao i Most, da jedan dio desnih birača odvedu u krilo ljevice. To je već čisti dogovor. To zna i Hajdaš Dončić. Znači, dobro, gospodine Hajdaš Dončić, hoće vama doći birači Domovinskog pokreta. Građani toga biti svjesni kad izlaze na izbor. Gledajte, dakle, ja malo drugačije gledam Hrvatsku. Dakle, s makroekonomskim okvirom što vam je izložio gospodin Radić, on je apsolutno točan. 6% BDP-a doznake, 6% BDP-a ili 6 milijardi EU fondovi i ostalo, naravno, osnovna potrošnja koja će i ostaje. Dakle, taj generalno makro model Hrvatske nije dobar. To se možemo svi složiti na ovom stolu i to je činjenica. Ja smatram, dakle, da živimo u zemlji koja se zove Hrvatska i da Hrvatska ima mjesta definitivno za sve. Dakle, normalno je da i neki ljudi glasaju za desni centar, da glasaju za desnicu, glasaju za ljevicu, za centar i svi činimo neko društvo koje se zove Hrvatska. Ja s tim nemam problem. Ja čak meni ono je normalno da jedan dio ljudi koji vole korupciju glasaju za HDZ. To mi isto normalno. Zato imaju stranku za to. Dakle, svi činimo jednu zajednicu i svako ima pravo prezentirati određene nekakve programe. Neke primjere SDP. Ja se nisam upadao u riječ, inače, ali nebitno. Ne mislim se sad svađati jer je kasno već. Pa kad govorite o korupciji? O SDP-u? Da. Između HDZ i SDP-a, da, baš o korupciji, ali da dovršim. Znači, generalno, u principu, postoji prostor za sve, ljudi će se natjecati sa svojim idejama. Mi smatramo, a to je bilo ono pitanje koje ste mi htjeli postaviti, niste imali vremena, da ću mi sa našom koalicijom ljevice i ljevog centra, uz, dakle, program, dakle, uspjeti... Htjela sam vas zapravo spitati koliko mislite da je sa toliko puno dionika... teško ili zahtjevno održati stabilnost vlade? Pa malo, zato duže smo je razgovarali, a kad duže razgovarate imate predradnje, onda me kasnije lakše upravljate. Dakle, imat ćemo zajednički politički program, SDP je završio svoj predizborni program koji ćemo zapravo i izborni koji ćemo prezentirati 16. na glavnom odboru, a drugi će se, pošto smo mi najjača stranka, morati uklopiti u neka naša razmišljanja. I to je to. Gospodin Hrebak, onako poprilično poražavajuća je bila izlaznost na prošlim parlamentarnim izborima. Je li to bio poraz svih stranaka kompletno i hoće li biti bolje ovoga puta? Pa mislim da će to biti otprilike isto. Htio sam završiti sa jednom malom šaljivom konstatacijom. Vidite ove dvije čaše. Od kolege Hajdaša čaša je napola prazna, kod mene je čaša napola puna. On će još malo ispiti do kraja. Šalu na stranu, dakle, očekuje nas kampanja, nadam se da neće biti negativna kao što to obično bude, jer istraživanja sva pokazuju da to upravo ovo što ste rekli odvraća građane od izbora. Mi imamo odličan gospodarski rast, imamo 13 kvartala za redom gospodarski rast, ko htio to priznati ili ne. On se bazira na čemu se već bazira, međutim, on je tu, rast je tu i imamo, rekao bih, jednu dobru sliku prema onome što dolazi. Građani neka odluče na izborima ono što smatraju da je najbolje, a mi smo uvjereni da možemo ponoviti zajedno ovako u ovakvom vladajućoj većini demokršćana, liberala i manjinaca i da možemo nastaviti dalje voditi Hrvatsku. A kažem, sljedeće godine, nekoliko godina koje pred nama su dosta optimistične, dosta dobre i sada građani trebaju presuditi jesmo li mi radili dobro svoj posao, hoće li nas i dalje nagraditi da vodimo Hrvatsku i dalje. I to će biti sukus svega. Ono što je najbitnije za gospodarstvo i za građane, da ti izbori što prije završe. Hvala vam lijepa, iskoristili ste svoje vrijeme dosta dobro. Idemo prema kraju emisije od gospodina Radića pa prema gospodinu Boriću. Kakvu kampanju očekujete u nekoliko rečenica i koliko mandata, pa ćemo zbrojiti pa da vidimo ili ima toliko mjesta u Saboru samo za vaše četiri stranke? Da. Kampanju očekujemo. Mi ćemo voditi pozitivnu kampanju kao i uvijek. Ukazivat ćemo neke stvari, kogod kolegama to je bilo krivo ili nekrivo, pa evo kad kaže da gospodin Borić je glas za Domovinski pokret, glas za ljevicu, ja ću reći glas za HDZ, glas za Pupovca na Fruškoj gori, gdje se priča o tome da je Oluja najveći genocid nad srpskim narodom, to je njihov koalicijski partner i oni stavi za toga. Znači, taj ko hoće nastaviti s takvim ljudima na taj način, nek nastavi, Bogu hvala, ta glas za HDZ, glas za tog čovjeka na Fruškoj gori. Koliko mandata očekujete? Mi znaju oni svi koliko imamo mi mandata, otprilike, znači nama je dvoznamenkasti broj, to je sigurno, da li će biti 12 ili 25, o tom potom. 12 ili 25, ambiciozno, gospodine Hrebak, dva. Dakle, ono što nas zanima su konkretne politike koje ćemo mi realizirati u sljedeće 4 godine. U zadnje 4 godine 5 politika, tražit ćemo novih 5. Pucate na ministarsko mjesto kao uvijek? Ne, to je prva stvar, su politike, a poslije izbora
kom opanci kobojci, jel tako? Tako da mislim da je prerano o takvim stvarima govoriti. Prvo je ono što je najbitnije da se mi dogovorimo unutar nas koji planiramo nastaviti zajedno. Ukoliko to napravimo i ukoliko iznjedrimo neke nove politike koje će dodatno učiniti ovu čašu polupunom, to će biti dobro. Hvala gospodine Hajdaš Dončić. Hrvatska u zadnje dvije godine ima drugu najveću stopu inflacije. Građani, pogledajte svoje novčanike, pogledajte koliko vam zapravo realno vrijedi manji novac. Dakle, SDP zajedno s koalicijskim partnerima ide isključivo afirmativnu kampanju. Dakle, nudimo rješenja, a nismo izvor problema, nismo izvor zla, nismo izvor korupcije. Hvala vam lijepo, gospodin Borić. Pa ja sam već najavio na početku da ćemo ući, znači, u jednu afirmativnu kampanju sa rezultatima koji su iza ove vlade, iza svih, u stvari dvije vlada, 8 godina. Mislim da su ti rezultati dobar temelj da možemo tražiti dalje povjerenje hrvatskih građana. Za sljedeće 4 godine imat ćemo i što ponuditi kao buduće politike. Očekujem sigurnu pobjedu Hrvatske demokratske zajednice i naših koalicijskih partnera u određenim izbornim jedinicama i naravno formiranje sljedeće vlade. Mislim da većina građana misli na taj način. Na nama je da to pokažemo kroz ovaj predizborni, ajmo reći, izborni ciklus. Raspuštanje sabora 15. ili 22. ožujka? Pa mislim da imamo još neke teme koje zaista moramo obraditi na korist hrvatskih građana i kad to završimo, onda ćemo raspraviti i samo raspuštanje i kad mi to raspravimo, neka oporba 2 puta pa se nije dogodilo, tad će se sigurno raspustiti hrvatski sabor. Gospodo, hvala vam što ste bili gosti Otvorenog večeras. Krećemo prema parlamentarnim izborima. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Hvala vam, dragi gledatelji, što ste bili s nama večeras. Želimo vam, naravno, ugodan ostatak večera uz programe Hrvatske radio televizije.